Zahvaljujem si, Marija. Dobro večer. Dobrodošli u još jedan odaziv. Drago nam je da je i večera s nama otac Dario Tokić. Hvaljujem si, Marija. Dobrodošli. Neveke hvaljujem bio. Hvala na pozivu. Pred nama je ulomak iz današnjeg čitanja, iz današnjeg evanđelja po Luki u 6. poglavlju. Započinje Isus svoj govor, odnosno taj ulomak, riječima može li slijepac slijepca voditi, neće li obojica u jamu upasti, ali zapravo je ovaj tekst, odnosno ovaj ulomak, dio onog, kako ga nazivamo, govora na gori, ali već smo u prošloj emisiji tumačili da kod Luke to nije na gori, već na ravnu rastumačili smo što to znači. No zašto je ovo dio svega onoga što je Isus tom prigodom poručio? Pa i bilo u Matovom evanđelju govor na gori, bilo ovaj govor u ravnici. Kod Luke i jedan i drugi imaju značenje programa za kršćanski život. Kao jedna vrsta proklamacije što je to što čini kršćana kršćaninom. Što je to što je drugačije od onoga kako žive pogani i drugi, dakle, oni narodi okolo. Evo. I stoga, dakle, svaki nastoji upravo u tom segmentu, u tom govoru, i kod Luke i kod Mateja, svaki daje svoje naglaske što on smatra, naravno, nadahnut Duhom Svetim, dakle, što želi istaknuti i što je baš prikladno za njegovu zajednicu da istakne da bi ona nekako to bolje zaživjela. Kao glavni elemente, ono što nosi zapravo kršćanski identitet. Kod Luke je to ova središnja misao koja je unutra, baš nekako i u sredini cijelog tog 6. poglavlja se nalazi ova izreka budite milosrdni kao što je Otac vaš milosrdan. I zapravo oko toga se gradi onda cijeli taj govor. Neposredno prije nego što je izrekao ove riječi o kojima ćemo večeras razmišljati, između ostalog im je poručio ne sudite i nećete biti suđeni, ne osuđujte i nećete biti osuđeni, praštajte i oprostit će vam se. To se zapravo jako lijepo nadovezuje. Dajte, daće vam se. Da, mjera preobilna i tako dalje, ali ovaj dio se baš dobro nekako nastavlja na ovo o čemu ćemo danas razmišljati. Koliko zapravo današnji čovjek generalno ima problem s tom osudom, s nepraštanjem? Pa što se tiče osuđivanja, mislim da je to svakodnevna pojava ako čovjek živi sa vijestima koje sluša i ako prati malo zbivanja u svijetu, da pomalo kao imamo osjećaj. U stara vremena informacija nije bila toliko prisutna. Informacije su imali oni koji su vladali. Vladari su imali informacije, oni su tražili informacije. Na temelju tih informacija su donosili odluke. A sada, kako je informacija ovako preobilno, čak bagatelizirano prisutna posvuda, sad se nekako mi osjećamo kao vladari koji smo sada, evo, možemo lijepo sad mi suditi, donositi odluke. Mi smo sad informirani o stvarima, pa sad možemo donositi ispravne i pravedne odluke. Međutim, je to baš tako? A što je zapravo u pozadini svake osude? Pa, kada sudimo druge, dakle, sebe stavljamo kao sudac, kao sudca. Znači, sebe izdvajamo od onih o kojima govorimo. Nažalost, ili na sreću, ili jednostavno to je tako, da kod drugih nam zapada ono što nama smeta, a nerijetko, to se čak i u psihologiji to isto prepoznato, nerijetko se događa da nam kod drugih smeta baš ono s čime se mi kod samih sebe nismo pomirili. I tako da zapravo ne volimo vidjeti svoj negativan odraz u drugoj, pa onda reagiramo govoreći ne, ja nisam takav, osuđujući drugoga. Jel? Kad govorimo o nepraštanju, evo, čitave obitelji imaju situaciju da godinama zbog nekakve zapravo banalnosti koja je onda s godinama narasla u nešto veliko ne razgovaraju zbog jednog jedinog zapravo oprosta, zbog toga što nitko nije bio u stanju u tom trenutku napraviti prvi korak i pristupiti. Da, samo pitanje oprosta, pitanje oproštenja je malo složenije pitanje koje nije dovoljno razrađeno u svijesti i kod ljudi. Riječ je također i o onom procesu kod čovjeka i često puta se zloupotrebljava. Zloupotrebljava se tako da nerijetko ona žrtva koja je već jedan podnijela nepravdu, a onda još dobiva krivicu ako je kršćan, e ti ne možeš, kako se ti kršćan kad ne možeš oprostiti i tako dalje. Znači, ja, budući da sam i doktorirao na temi govora o praštanju, volio bi tu, ako ćemo ići dublje u tu temu, dakle, da onda moramo malo bolje razložiti. Ali načelno, istina jest da oprost
je jedna duhovna kategorija koja omogućava čovjeku da živi slobodno od onoga zla koje mu naneseno. Oslobođen, dakle, ne vezan sponama. Mi kad smo povrijeđeni, onda tu povredu nosimo sa sobom u sve naše odnose, a pogotovo u one odnose prema osobi koja nas je povrijedila. Ovdje sa oprostom koji je shvaćen ne kao socijalna kategorija, ne kao ne znam, neka zapovijed ili ostalo, nego kao duhovna kategorija, dakle, Bog mi daje milost da budem slobodan od toga što mi ta osoba napravila i da se mogu dalje ponašati neuvjetovan tim zlom koje sam podnio. To je strašno, to je prekrasno oslobođenje. Htio sam reći strašno, nije strašno, nego prekrasno oslobođenje za onoga ko to doživi. Međutim, da bi mogli opraštati drugima, mislim da je isto također potrebno doživjeti da je nama oprošteno. Jer onda možemo znati o čemu se zapravo mi govorimo. Papa Franjo je jednom prilikom, objašnjavajući ovu petu Božju zapovjed, znamo je svi ne ubiju, ustvrdio da se ne ubija samo fizički, nego i verbalno, riječima. Evo sad i ovo što govorite, koliku moć može zapravo nanijeti i neko verbalno zlostavljanje. Jesmo li uopće svjesni koliku moć ima naša riječ ili nekako olako govorimo da ne razmišljamo uopće o posljedicama toga što govorimo? Pa ja mogu govoriti o sebi, ne mogu govoriti o vama, ali često puta sam sebe uhvatim kako ne razmišljam o tome da kakve će moje riječi imati posljedice na drugoga, nego želim sebe izraziti. Imam neku svoju muku, želim to izraziti. Ona mi smeta kad mi drugi upada u riječ, smeta mi kad me ne sluša, kad nije pozoran i tako dalje. Vjerujem da slično iskustvo imaju i mnogi drugi, mnogi ljudi normalni kao što, jel, da imamo takvo iskustvo zajednički da bi to... Prema tome, malo više pozornosti na onoga kome se obraćamo i na to kako će on doživjeti naše riječi, kadri smo uložiti samo u nekim posebnim prigodama. Recimo, kad osobu volimo. Ako osobu volimo, onda ćemo paziti ne zbog toga što ne bi smio reći ili što se ne osjećam slobodnim reći, nego zbog toga što želim da ta osoba se ugodno osjeća u mom prisustvu. Želim, sreća te osobe je moja sreća i zbog toga onda pazim kako ću reći da bih, mogu tako reći, njegovao taj cvijet ljubavi odnosa među nama. Evo, kad bi mogli više možda voljeti i kad bi ljubav bila raširena na što više ljudi, što Isus od nas nas poziva na to, onda vjerujem dakle, da bi bilo onda i mi bi možda više pazili na naše riječi. Sasvim sigurno. Kaže Sirah u prvom čitanju, lončarove posude peć iskušava, a čovjeka njegov govor. Što to znači? Što je mislio Sirah? Peć iskušava, a čovjeka njegov govor. Znači, kad stavite... Željeznu rudaču u peć, onda u toj rudači ima željeza, ali ima i puno nečistoća. Na visokoj temperaturi što će ostati? Ostaće željezo, a ovo će izgoriti i pretvorit će se u onaj već kako se jade, kako se zove tetalog koji ima, dakle, tih nečistoća. Tako je slično isto i sa riječima čovjekovim. Dakle, one riječi kako ih izgovara, dakle, ono što ostane pokazuje tvoja riječ pokazuje tvoju vrijednost. Ako to su riječi koje ne vrijedi da ostanu, nisu, kako bih rekao, prolazne su i tako dalje, onda je takva je tvoja vrijednost, jel, prolazna. A ako su tvoje riječi takve da se na njih može osloniti, da na njima čovjek može graditi svoj odnos i možemo reći budućnost odnosa, onda je to jedna druga težina, jedna druga vrijednost čovjekova. Dobro, o tome ćemo nešto malo kasnije, osvrćući se i na Isusove riječi, još malo produbiti. Kršćani zapravo kada nekako žive, uistinu živi odnos sa Bogom, kad žive Kristovu ljubav, onda oštre to svoje vlastito gledanje stvarnosti, vlastito gledanje ljudi, vide i primjećuju tuđe slabosti, ali više ne osuđuju, odnosno ne promatraju ih na onaj način kao kad nisu bili u odnosu s Bogom. Dakle, nekako na drugačiji način doživljavaju grešnike i grijeh. Pa ja bih volio da je tako. Ja bih volio da sam takav. Meni još uvijek ima, kao što kaže jedan moj subrat, ima još mnogo toga što još nije kršteno u meni. Pa i ja gledam često puta onako, mogli bi reći, po svjetovnu. Međutim, Isus nas poziva doista da
promatramo, i crkva nas uči i poziva, da promatramo svijet Božim očima, Božom perspektivom. Budite milosrdni kao što je Otac vaš milosrdan. Kao što jedan roditelj promatra svoje dijete i roditelj nije zaostao, nije u smislu glup da ne vidi šta ne valja i tako dalje. Ali bira trenutka kad će reagirati, kad će imati to najviše učinka, najpovoljnijeg učinka. Bira trenutka s obzirom na to što, ne s obzirom da sebi olakšaje, da sebi isprazni napetost, nego tu napetost možda i nosi sa sobom, ali bira trenutak koji je najbolji za to dijete koje voli. Dakle, to je ono što bi nas Isus htio naučiti, da budemo tako voleće osobe. Osobe koje vole, dakle, i koje iz ljubavi onda i mjere, dakle, svoj pogled i svoje riječi. U redu, što je rekao jedan isto moj subrat, drugi, kaže on, od kad sam sebe uhvatio u laži, više nikome ne vjerujem. Kad je čovjek postane svjestan svojih slabosti, kad postane svjestan koliko mu Bog oprašta i koliko će mu još oprostiti i u budućnosti, onda je teško je, sa takvim iskustvom, teško je biti sitničav i teško je, dakle, osuđivati druge ljude. Kad znam da imam dovoljno na svom računu. Ne? Mislim da je upravo to ono iskustvo koje zapravo bi htio i Isus da shvatimo koliko nas je ljubio. I da na temelju tog iskustva onda gradimo i naše odnose s drugim ljudima. Na temelju iskustva ljubljenosti od Boga. Vi ste rekli kao voljeli biste da je to tako, ali činjenica je da čovjek koji stvarno ljubi Boga, da 1000 puta pogriši, ali se nekako i preispituje. Dakle, ako i na prvu, a najčešće na prvu, i ne reagira kako treba, ali opet poslije toga promišlja o tome gdje je pogriješio i nekako trudi se, evo, kaje se za to što je propustio učiniti ili za taj grijeh i trudi se nekako drugi put ipak drugačije postupiti. Tako je. Isus nas je učio i njegov poziv na obraćanje koje on izrekao još za svoga zemaljskog života vrijedi svaki dan u crkvi i odzvanja svaki dan u crkvi. I taj poziv na obraćanje je upravo poziv, dakle, na promjenu uma. Znači, šta je to bilo što me je dovelo do toga da sam tako loše postupio? Zbog čega je to tako? Mogu li to promijeniti u buduće da bude drugačije, da bude bolje? Taj rad na sebi, to je taj rad na svojoj vlastitoj duhovnosti, je zapravo neizbježan i sastavni dio svakog vjerničkog života. Započinje ovaj odlomak, već sam rekla u samom uvodu emisije, prispodobom. Može li slijepac slijepca voditi, neće li obojica u jamu upasti? Na što točno Isus misli kad govori o slijepcu koji vodi slijepca? Pa prvo pravilo dobrog tumačenja je uvijek pogledati kontekst u kojem se nalazi neka izreka ili u ovom slučaju, dakle, usporedba koju Isus donosi. A ona se nadovezuje upravo na ono što smo rekli da je srž, bit Isusovog govora u ravnici kod evanđelista Luke. Budite milosrdni kao što je Otac vaš milosrdan. A to znači onda da treba ljubiti i svoje neprijatelje. A to onda znači da treba ne osuđivati druge, da treba i praštati, da treba davati. Dajte, ili tako dalje. E sada kaže, ovdje se sad nastavlja, može li slijepca voditi, i tako dalje. Nastavlja se sa time koga treba slušati. Mi kažemo, to je teško, to je ovo, to je ono. Da, možda ti se može učiniti teško, ali to je ono što Isus traži od tebe, a on je tvoj učitelj, da poslušaš. Ovo sve drugo ti je kao da te slijepac vodi. Može li slijepca voditi? Ne može slijepca voditi. Mislim, kako će ga voditi? Gdje će završiti? Ne. Gdje će završiti? A tako su, dakle, svi oni koji, dakle, ili po, mogli bi reći, po manjku određenih sposobnosti, a čovjek nema takvu spoznaju i nema takve informacije kao što ima Bog. Bilo po manjku sposobnosti, bilo kasnije će biti, dakle, po višku sposobnosti, dakle, ali koji onaj ekscesivan višak, dakle, to će biti što gledaš trunu oku brata svoga, imaš brvnu u svom vlastitome. Dakle, to nisu učitelji koje treba slijediti. Isto kad se nadovezuje na ovog slijepca, neće li obojicu vam upasti, kaže, nije učenik nad učiteljem. Pa i tko je posvjedo učitelj, bit će samo kao njegov učitelj. Znači, to je nekakva ograničenost ljudske spoznaje. Ovdje se to odnosi na znanje koje se stjecalo od učitelja u Isusovo vrijeme,
koje nije bilo znanje da se ljude uvodi u istraživanje novoga, nego je bilo znanje da im se prenese iskustvo starih. Na takav način su oni stjecali, a kasnije su bili prepušteni stjecanjem vlastitog iskustva. Ali od učitelja što su mogli naučiti? Ono što im je on predao i ništa više od toga, od učitelja. Znači, ako imamo takvog zemaljskog učitelja, ako se budemo prema tim zemaljskim učiteljima, dakle, ravnali, onda smo limitirani sa time. Ali ovdje imamo jednog učitelja koji je zapravo najbolje informiran, koji ima najbolju uvid u situaciju i koji zna, dakle, koji vidi, a kasnije će pokazati svojim primjerom, koji je i prošao tim putem kojim nas podučava, kojim nam je putem ići. Je li to bila onda poruka na neki način za ondašnje farizeje, pismoznance? Ne samo za ondašnje farizeje i pismoznance, nego također i za ondašnje i današnje kršćane. Za one koji misle da znaju, a zapravo imaju limitiran pogled na stvarnost. Koji se predstavljaju kao, mogu biti kao nositelji istine, jer mi imamo istinu, u Katoličkoj crkvi je istina, a onda s tom istinom lupaju po glavama drugima ljudima, dakle, one i čine im život nemogućim. Znači, ako nema milosrđa, Pavao će reći, znanje nadima, a ljubav izgrađuje. Ne? Milosrđe je ovdje navedeno upravo kao vrhunski znak ljubavi i milosrđa. Znači, to nije neka, dakle, to je, možemo reći, najljepši oblik ljubavi. Dakle, da imaš milosrce za nekoga, mogli bi tako reći prema Hrvatskome, znači sa dobrohodnošću, da prihvaćaš drugoga, znači, a ne da postavljaš se kao sudac jer ti imaš znanje. Ti imaš znanje pa ti sa tim znanjem možeš okolo iskorištavati i druge upropaštavati. Nije tako. Ne? Nego treba, ovo je važno, budite milosrdni kao što je Otac vaš milosrdan. Otac naš nebeski sve zna, a opet je milosrdan. Upravo zato što sve zna je milosrdan. A mi znamo samo nešto i onda mislimo da sve znamo. I onda smo prema drugima... ili sa visoka, ili sa prezre, ili jednostavno nije naša kategorija i tako dalje, i tako dalje. Ali crkva je hijerarhijski nekako postavljena, ustanovljena. Kako u tom slučaju, evo, znači, svi crkveni autoriteti i naši svećenici i biskupi, pa na kraju krajeva i papa, su nam jedan duhovni autoritet. Kako se onda ispravno postaviti prema tom autoritetu u crkvi? Kako se ispravno postaviti prema autoritetu u crkvi? Pa... Dakle, ovo mi je pitanje pomalo, vrlo mi je neobično, jer ako govorimo o vjerniku, dakle, koji je izrastao, koji se nanovo rodio u crkvenoj zajednici, stvar mi djeluje posve normalno. Mislim, ne vidim u čemu je problem, zašto, u čemu je stvar. Ali u svakom slučaju, dobro, ko nije možda odgojen, dakle, od malih nogu ili ko nije izrastao, dakle, u crkvenoj zajednici, možda može imati problem sa crkvenim autoritetom. A možemo imati i mi, barem oni koji su poput mene, dakle i odrasli, možda, možemo imati problema sa crkvenim autoritetom, jer i taj crkveni autoritet je s jedne strane samo ljudski autoritet, s jedne strane. Dakle, kao što je crkva i ljudska i božanska stvarnost. Tako i s te ljudske strane nam može ići na živce i može nas uzrujavati kada se, recimo, ne želi proglasiti blaženog Alojzija Stepinca svecem, što on zapravo jest. Zbog nekih političkih razloga ili razloga koji se ne žele izreći ili ne znam zbog čega. Dakle, to može biti. Možemo imati onda nekakvih problema oko toga. Međutim, kao članovi crkve i trebamo se također pouzdati u duha Božjega. Isus je rekao, dakle, da će nas duh poučavati u svu istinu. On će nas uvoditi. Ja odlazim, ali vam ostavljam duha. On će vas podučavati. A taj duh, to je duh ljubavi, duh mira. Ne? I on će nas podučavati ne stvari, znači šta ću ja sad prema svom poglavaru koji nema isto mišljenje kao ja. Ajmo pogledati, dakle, na koji način, dakle, ja mogu zadržati svoje mišljenje, imam pravo na svoje mišljenje, ali ga i dalje mogu voljeti i poštivati svog poglavara. Ne? Znači, to je ono što mi često puta ne razlikujemo. Mislimo da ako netko ima drugačije mišljenje, da ne zaslužuje naše poštovanje. Ili se možda osjećamo ugroženi, možda mislimo da zato što on drugačije misli da ugrožava moju poziciju, pa se osjećamo ugroženo, pa mislimo da se moramo braniti od njega na taj način što ga onda želimo, šta ja znam, pobijediti ili na neki drugi način izbaciti iz svoga života. Ne znam, ali znam da me duh upućuje da to, da nastavim biti konstruktivan, da nastavim doživljavati
sve ljude, osobito one koji su mi domaći u vjeri, da ih nastavim doživljavati kao one koje mi Bog poslao, da na njima izvršim ovu zapovjed ljubavi i da prema njima bude milosrdan. Prema tome, idemo pokušati što to Isus kaže, pa da vidimo, možda će ispast nešto drugačije. Ovo što mi govorimo i što ovi govore slijepi vođe koji vode, oni govore tako da se ja trebam sad ljutiti, da ja sad trebam protestirati, da ja sad trebam ne znam što napraviti i nakon toga opet nikom ništa. A ovaj mi kaže, hajde, pa može se ti pomoliti za tu osobu, da je Bog da prosvjetli, da je da pameti. Može se ti pomoliti i za sebe, da možda ti nešto nisi uočio što ti fali spoznaje te situacije koja tu je i tako dalje. Znači, otvara se puno jedan kreativan prostor, dakle, gdje ne moramo se ponašati jedni prema drugima po nekim obrascima za koje znamo da nisu u redu. Nego se otvara prostor kreativnosti kada budemo vođeni duhom u dakle, nastojanju da budemo milosrdni poput našeg Oca Nebeskoga. Da, zašto sam to pitala? Kažete, one koje je odgojen u toj zajednici zna, u tom je problem zapravo. Ja ni ne govorimo o onima koji zapravo ne znaju na koji način funkcionira crkva, nego na vjernicima koji smatraju da njihovi pastiri ne žive vjerodostojno, odnosno da ih ne vode onako kako bi ih trebali voditi i onda su zbunjeni na koji način da li ići za autoritetom, zato što je tako crkva ustanovljena i vjerujemo da crkvu uz ovu ljudsku vlast vodi i Duh Sveti, dakle da je crkva i božanska ustanova, ili naći neki svoj put. Jer u ovim nekakvim previranjima, mislim da je Stepinac još možda najmanja točka nego u ovim nekakvim aktualnim zbivanjima, ljudi se pitaju, evo, treba li i dalje slijediti ono što kažu crkveni pastiri ili treba tražiti nekakav drugi put? Isus, velika su postavili slično pitanje, kad se zašto slične situacije s obzirom na farizeje i na ostale svojeg vremena, onda je rekao, činite sve što vam kažu, ali nemojte činiti ono što oni čine. Dakle, nemojte naslijediti njihovo djelovanje, ali ono što vam kažu, činite. Znači, ja vjerujem da crkvu vodi Duh Sveti i da crkva nikad neće proglasiti za nešto da je normalno što nije normalno i da nešto stvari koje nisu po Božju, kao da jesu po Božju. Ja vjerujem da se to neće dogoditi. Ali također isto ne znači da svako mišljenje koje može imati pastir, moj koji je za mene zadužen, da ja mu moram sada biti 100% suglasan s time i na takav način razmišljati. To nije. Vedim, naše su i perspektive na koje gledamo stvari su drugačije. Mi možda gledamo malo više od ozdo, pastiri možda malo više gledaju od ozgo, možda imaju širi pregled situacije, pa dok gledaju da pomire jednu stvar, paze da ne upropaste drugu stvar. I zbog toga, dakle, a mi nemamo možda takav uvid u svu tu raznolikost, dakle, života crkve, pa onda mogu nastati takvi nesporazumi. Ali ja vjerujem da u biti doista svi zapravo želimo, barem oni koji su kršteni imaju Duha Božjega, da žele dobro svoje crkvi i da žele doista razvijati svoj odnos sa Gospodinom. A što su putovi koje odabiramo različiti, Bogu hvala. Ne, to ne mora biti prepreka tome da se mi poštujemo i da se volimo na ovaj evanđelski način koji nas Isus uči. Čovjek zapravo se često, pogotovo ovaj moderni čovjek, rekli ste da je Pavao rekao da znanje nadima, se doživljava vrlo, vrlo pametnim, da ima, ono što ste isto rekli na početku, informaciju i uvjeren je nekako da dobro vidi i da dovoljno vidi da bi mogao donijeti nekakve odluke i za svoj život i za možda živote ljudi oko sebe. I tu zapravo, čini mi se, često upadamo upravo u onu zamku da se ne oslanjamo na Boga i ne tražimo šire gledanje, odnosno širu sliku, nego se oslanjamo zapravo na ono što smo mi spoznali, na ono što mi znamo, na ono što mi zapravo jesmo. Pa, lako je moguće da upadnemo u tu zamku taštine i oholosti. Vrlo lako. Da sebe stavljam kao mjerilo i kao suca, dakle, da onda mogu prosuđivati druge. Zato je dobro životno iskustvo koje mi ga je Bog dao. Jel? Pa onda se lomimo na različitim situacijama i na različitim događajima u našem životu i postajemo malo širega. Zbog čega ljudi vole ići kod starih svećenika ispovjednika? Općenito govorići, ja sam primijetio tu jednu tendenciju da kada biraju svećenike, rađe će izabrati nekoga malo starijega nego li možda nekoga koji je tek završio sišao s fakulteta i tako dalje.
To iskustvo kroz koje čovjek prolazi, gdje ga život lomi i gdje se on mora naučiti hrvati sa svim nesavršenostima koje se nalaze u životu, zapravo ga čine onda otvorenijim i tolerantnim, tako, možemo tako reći, za ljudsku slabost. A osim toga, tomu vrijeme i to iskustvo mu pokazuju isto koliko je on sam slab. I onda ako želiš biti vjerodostojan, a ne želiš sebe baš popljuvati i ostaloga, pa ne možeš pljuvati drugoga u istoj toj stvari s kojom drugi neki možda imate neki problem ili slično. Ne? Zbog toga, ako recimo mi dođe neko za ispovjed koje vozi jako agresivno i svašta izgovori za vrijeme vožnje, a ja se sjetim da ja kad uđem u taj auto se moram dobro prekrižiti više puta i da više naći da tijekom vožnje, da se i moj duh smiri, da ne budem takav. Onda naravno da imate nekakvo razumijevanje za drugu osobu i da kroz to razumijevanje onda od druga osoba doživljava i prihvaćanje. A to je dakle bit milosrđa. Bit milosrđa je u tome da nemamo isključenih, nego i da i svi i oni koji su kljasti, slabi, ja ću sad da to tim slikama fizičke manjkavosti, dakle, tako i evanđelja i prikazuju i stari proroci, da su oni svi dio kraljestva Božjega. Svi. Svi su oni predmet Božje, predmet. Svi su oni subjekti Božje ljubavi. Zbog toga što je neko nije uspio biti moralno besprijekoran, što neko nije uspio postići ovo ili ono, ili nije zbog toga manje, zbog toga jedan otac, jedna majka, zbog toga ne voli manje svoje dijete, osim ako nisu neki nenormalni očevi i majke. Ali normalno, tako je naš nebeski otac, jer nam je htio upravo Isusu pokazati da nisu ono što naša izvedba, ono što mi činimo, nije to važno za kraljevstvo Božje, nego je važno da prepoznamo ono što Bog čini za nas i da to nastojimo onda i mi zaživjeti u svom životu. I da takav način nastaje kraljevstvo Božje. Zato je Luka rekao, u Lukinom evanđelju Isus kaže, kraljevstvo je Božje među vama. Idemo dalje. Sad smo došli do onoga što ste već više puta ispomenuli, što gledaš trun u oku brata svoga, a brvna u oku svome ne opažaš. Mislim da nam je prilično jasna ta slika. Zapravo je brvno nešto... Ili smiješno, malo ste se nasmijali. Pa malo je, da. A zašto Isus to radi to? Ha? Zašto on hoće nasmijati malo isto svoje ljude? Slušatelji koji ga slušaju. Gledajte, nije on bio stalno uvijek ozbiljan, mrtav ozbiljan. Zato su ga ljudi voljeli slušati. Jer je bio i vickast na neki način. Vickast, ali na pravo mjesto u pravo vrijeme. Ovdje ismijava našu oholost. Ismijava našu pretenziju da ćemo mi nekoga ispravljati. Pa zašto? Zašto se ti postavljaš da si ti neki učitelj? Jedan je naš učitelj, on je na nebesima. Ne? Zašto se to? Onda to ovako ismijeva na ovaj način. Ne? Pa on će njemu gledati onaj mali trunak, malu slamčicu, ne? A ne vidi sebe i čovjek je cijelo brvno od kojeg se prave kolibe, mostovi i ostalo. Ne, pa to je baš smiješno. Smiješno je kad se čovjek pravi. Smiješno je kad se pravi. Najljepše je kad čovjek zna prihvatiti svoju istinu. I onda naša istina pred Bogom je takva da smo svi grešnici. I kad zna prihvatiti tu svoju istinu i kad zna ne ostati na tome, nego kad zna prihvatiti Božju ljubav, dakle, Boga koji ti je sišao oprati tvoje noge. Znači, Boga koji tu tvoju istinu s kojom dotiče stvarnost, prljavu tvoju stvarnost, koji ti pere i čini da ona bude ljepša. Tu, dakle, sa takvim ljudima je lijepo živjeti, koji su to doživjeli i koji to nastoje živjeti u svom životu. Da, ali recimo ovako u razgovoru s ljudima. Znači, ljudi nekako misle da su prilično objektivni kad gledaju svoje grijehe i svoj život i grijehe tuđe. Dakle, uvijek puno više primijetimo to i često nam se čini da stvarno ova prispodoba za nas ne stoji, da nije kod nas brvno, a kod onoga koga... Ako je po savjesti, krava je naša. Tako su govorili jedan put. Čujte, hoćemo dijeliti bratski ili pola-pola i takve stvari. Znači, to su sve izreke koje pokazuju da zapravo, što isto ima jedna njemačka izreka prevedena, svatko misli na sebe, a samo ja mislim na mene. Znači, koja pokazuje taj naš, naš ego koji se ne želi na neki način poistovjetiti sa drugima u negativnom smislu. Mi ćemo svi lako govoriti, a pobjedili smo, makar nismo uopće igrali nogomet ili taj sport za koji smo navijali ili ostaloga. Ali teško nam se poistovjetiti s onim što je negativno. Dakle, pa želimo sebi sačuvati neku pozitivnu sliku o samima sebi.
Ma ovdje nije problem da sačuvamo pozitivnu sliku o samima sebi. Nego je stvar u tome, možda ta moja slika o meni neka bude ona koja je, ali da se ne zadržava na toj slici, nego da se svoj pogled upravi k svom spasitelju. Ja jesam takav, ja jesam slab, ja jesam takav da mi ne uspijeva nakon 30 godina redovništva da mi još uvijek je teško ustati ujutro na molitvu. Jesam takav, pomalo lijen, pomalo ovakav, pomalo onakav. Ali Isuse, hvala ti što s menom računaš. Ja znam da sa tvojim duhom i sa tvojom ljubavlju da ćeš mi pomoći da to sutra mogu napraviti. Da se sutra budem ustao ujutro na moju dužnost koju imam od molitve. Znači, to je stvar, dakle, da ne ostanemo samo na toj razini samospoznaje koja je nužna za duhovni život, nego da od nje krenemo na milosnu razinu, na onome što Bog čini za nas cijelo vrijeme. Bili ste rekli da često onako zrcalno nam najviše smetaju one stvari koje su negativne kod drugih, koje su zapravo i naše negativnosti. Najčešće mi toga nismo ni svjesni. Dakle, mi nismo svjesni zašto nas te stvari. To bi trebalo isto jedno određeno poznavanje sebe da bih uopće to shvaćao. Ali dovoljno je već postaviti to pitanje. A zašto me to živcira? Zašto me je to izbacilo iz takta? Zašto je osnovno pitanje duhovnog života? Ono je kao svrdlo koje ide u dubinu. Bum. Znači, zašto? Zašto mi je ta ružna riječ izišla preko usta? Zašto? Međutim, kako imamo ovaj tijek života naš, opravdavamo se onda s time da nemamo vremena se s time baviti, moramo preživljavati itd. Osim toga, to su neugodna pitanja, pa ne želimo se s time baviti. Zato je dobro s vremena na vrijeme, barem stati onda kakva duhovna obnova ili što god, uzeti si vremena. Dakle, ne mora to biti predavanje, može biti šutnja, tišina. Dakle, pokušati naći si trenutak vremena u danu ili u nekom drugom vremenskom periodu da malo pokušamo vidjeti tko smo, kakvi smo zapravo. Ne? I jako djeluje to oslobađajuće i utješno, ali i osnažujuće. Kada shvatiš svoju slabost, imaš je priliku prihvatiti, ali prihvatiti kroz Božje oči. Znači, Bog me od toga želi otkupiti, On mi želi u tome pomoći. On ne želi, unatoč tome, On me voli. Unatoč tome s menom računa. Pa čak ako si za cijelog ovog svog života toga ne uspijem riješiti, On i dalje s menom računa. I On će mi na koncu pomoći. Dakle, sa time misao na naše slabosti, na naše grijehe, ne ostane na toj razini, nego da uvijek ide na ovu milosnu razinu u kojoj se zapravo otkriva Božje milosrđe. Način na koji Bog tretira nas grešnike, od kojih sam prvi ja. Da, zapravo je u tome, čini mi se, i ključ našeg neprihvaćanja sebe i svoje vrijednosti upravo u tome što nismo svjesni koliko nas Bog ljubi. Zato što smo doživjeli neku ljudsku ljubav koja je uvjetovana, odnosno ljubljeni smo samo onda kad odgovaramo nekim očekivanjima, a onda kad ne. I tako doživljavamo i Boga. I jako je teško si priznati. Evo sad kažete da treba postavljati pitanje zašto. Problem je kad postavljaš pitanje zašto ne dobiješ odgovor ili ga ne dobiješ onda kad ga očekuješ, pa onda misliš da ga nema. A pitanje je što sve u tebi. Ali mi zašto postavljamo isto, također pitanje se može postaviti na krivi način. Zašto nije sve po mom? Ha? Ma mislim, to je bedasto pitanje, ali mi kad toliko puta postavljamo, zašto umiru nevina djeca, zašto ovo? Zašto nije sve po mom? Zašto nije sve onako kako ja mislim da bi trebalo biti? A zašto bi moralo biti sve kako ja? Jer sam ja gospodin Bog. Jer ja znam kako sve stvari funkcioniraju. Daj se ti osvrni na sebe. Ne? Pa se pita, dobro, ako mi je dao ovakvu situaciju, zašto mi je dao? U svjetlu ovoga budite milosrdni kao što Otac vaš milosrdan. Kako ja mogu živjeti Božje milosrđe u ovoj situaciji, u ovom trenutku u kojem se nalazim? Na koji način? Ne? Mogu pitati gospodina to. Gospodin će nam dati odgovor, dakle, preko svog svetog duha. Velim, neće možda kao kroz viđenje ili kroz lokucije ili kroz nekakve druge nadnaravne fenomene, ali će dati, dakle, kroz sigurnost spoznaje da smo na pravom, na ispravnom putu. Ali moramo sebe staviti u pitanje, a ne Boga i druge osobe. Kad stavljamo se druge osobe, to pitanje zašto će uvijek ostati bez odgovora. Kad stavljamo sebe, uvijek ćemo dobiti odgovor da to. Možda ne onda kad ga očekujemo. Ali ćemo ga možda ne onda kad ga očekujemo, ali i potraga sama za tim pitanjem je itekako važna i vrijedna. Ne može se doći i doći samo na olimpijske igre i onda se lijepo sjesti tamo na prvo mjesto i primiti medalju. To nema nigdje.
Dakle, postoje cijeli jedan proces u kojem je čovjek morao tisuću, milijun puta napraviti ono što je trebalo napraviti da dobije tu zlatnu medalju. Prema tome, dakle, i ta sama potraga i to nastojanje da dođem do istine o sebi, ali do istine u sebi, u Božjem svjetlu, dakle, je itekako vrijedna i važna za izgradnju čovjekove osobnosti. Ostati kao što je izraelski narod morao proći kroz pustinju da bi došao u svoju obećanu zemlju, gdje je zapravo njegova vjera iskušana. Ne? Nije dovoljno samo ravnati se prema spoznajama. Spoznaje nisu dovoljne. Treba izdržati napetost do ostvarenja tih spoznaja. Svi mi znamo kako bi trebalo. Ali kad treba nešto napraviti i zapeti po tom pitanju, mnogi od nas vrlo brzo odustajemo. I nismo spremni dati onu žrtvu koja je potrebna da bi se to ostvarilo. Prema tome, dakle, već velim, ali samo upućivanje na taj put, velim, u Božjem svjetlu, gledate svoje stvarnosti, promatrate svoju stvarnost i itekako je znakovito i na koncu zapravo za to kako se uputi s tim putem, a to je put svakog ozbiljnog vjernika, dakle, urađa velikim plodovima s kojima čovjek ne može a ne biti zadovoljan kad kaže, ali ne zadovoljan u smislu nekakvog sada oholjenja i ovoga, nego hvala ti Bože, moj je život puno bogatiji sada nego što je bio prije. I vidim koliko sam prije bio površan, i vidim koliko je sada zapravo, koliko si mi dao spoznati kroz sve te muke, moja traženja i moja pitanja i tvoje odgovore i situacije koje sam morao proći, koliko je zapravo si mi učinio život bogatijim i koliko si mi zapravo učinio da bolje shvatim ljubav koju imaš prema meni. Jedan od razloga zašto osuđujemo druge i to zašto recimo govorimo o slabostima drugim je što nekako imamo potrebu mi ispast bolji i u očima drugih. Dakle, kad umanjujemo onoga drugoga, kad ga na neki način ogovaramo, klevećemo i tako dalje, mi ispadamo puno bolji od tog čovjeka o kojemu pričamo. Dobro, to je psihologija i pitanje odnosa, ali to je može, puno puta je to nesvjesno. Naime, sam takav govor me stavlja u poziciju nekoga koji je iznad, moralno superioran, objektivni, pod navodnicima, promatrač i tako dalje. Sam takva, svako to vrsta ogovaranja i drugih stvari je tako, stavlja nas u takvu poziciju. Ne? Ali ono što treba opet isto i razlikovati. Često puta imaju ljudi problema sa time, dakle, je li to ogovaranje, nije ogovaranje. Ljudi imaju potrebu nekad i olakšati svoju dušu. Važno je ako su stvari koje su izgovorene da se tiču mene i mog života. I ako ja imam potrebu to s nekim podijeliti, je li to ogovaranje onda? Kad olakšavam dušu s nekim. Tiče se mene. Ja ne govorim sada da pričam o stvarima koje me se uopće ne tiču, koje uopće ne zadiru u moj život, ništa. Ja dijelim iskustvo koje sam imao i koje mi stvara pritisak na meni. I želim ga podijeliti da mi bude lakše. To nije ogovaranje. Je li to ogovaranje? Za mene to nije ogovaranje. Ali jako važno da ona osoba koja sluša takvo olakšanje duše, da shvati dakle, da je riječ o olakšanju duše i da to nisu informacije, recimo kako smo se pri tom osjećali i šta je to sve zbila, s kojima treba dalje raspolagati i ostaloga, nego ih dakle, s poštovanjem prihvatiti i zakopati, da tako velim. Znači, sačuvati diskreciju stvari. Ne. Ali ne sada da je sad svaki govor o drugome, da je odmah da je ogovaranje i da je nešto što ne valja. Pa mi želimo i ljude koje volimo, želimo upozoriti na opasnosti koje mogu prijetiti i zato im govorimo o nekim stvarima koje dolaze. Znači, to je druga pozicija nego li neko ko samo se želi zabaviti s time da drugoga premeće preko svojih usta uz kavicu u smislu dakle, ležernog onoga, baš ogovaranja ono, u pravom smislu te riječi koje je beskorisno, ničemu ne koristi, a zapravo uvredljivo za osobu o kojoj se govori. Evo, baš vam hvala na ovom. Sad sam prepučula. Dobro, zapravo bih htjela podcrtati ovo o čemu ste govorili, da mi možemo pred svog Boga doći sa tim svojim balvanom u oku, bez straha da će nas Bog tretirati ili osuditi onako kako nas tretiraju drugi. Dakle, možemo doći sa svom onom prljavštinom koju imamo i dalje ćemo biti ljubljeni. Da, se ne trebamo hvaliti s tom prljavštinom. To je unatoč tome, a ne zbog toga što smo prljavi i što smo takvi. Ali to je paradoks.
kojeg često ima u životu, evo, da i preko smrti se dolazi do života, Isusov paradoks, jel, križa i uskrsnuća. Tako je i taj paradoks da Božju ljubav zapravo, ko će više ljubiti? Kome je manje oprošteno, kome je više oprošteno? Šta je rekao Isus? Više. Kome je više oprošteno? Znači, ko ima to iskustvo da mu je više oprošteno, on nekako bolje spoznaje koliko mu je važan Bog u njegovom životu. Ne? Dok, recimo, nemamo prave situacije u kojoj nas dovodi nekakav egzistencijalni problem ili ostaloga, pa sa našim grijesima i sa našim glupostima, onda, dakle, to onda šamaramo druge i radimo što hoćemo. Ali kad jedan put znaš da je Bog tebi sačuvao tvoj život, tvoj poziv, tvoj posao, tvoj ovo, unatoč tome što si to sve doveo u pitanje sa svojim postupcima, onda čovjek koji to spoznaje, ja bih rekao, je bogat čovjek. I ta bogatstvo te spoznaje, toga iskustva, voljenosti od Boga, unatoč moje gluposti i mom grijehu, je nešto predivno što samo može čovjeka ganuti i učiniti više čovjekom, više milosrdnim. Više milosrdnim. Da. Tako je bila i Sveta Terezija. Ajmo preći u 16 godina, da se tu sad ne raspačemo. Tako je bila Sveta Terezija koja je 20 godina živjela, sve super u svom samostanu, bila uzorna redovnica i ostaloga. A onda se jedan put susrela sa likom trpećeg Isusa i onda jednostavno taj susret sa tom slikom, pogled Isusa koji je sa platna joj progovorio, da tako velim, joj je dirnuo u srce. Pa on je tu zbog mojih grijeha. Pa vidiš koliko me voli. I to je, neki to zove drugo obraćenje u životu i tako dalje. I to je njoj promijenilo skroz život. Od onda je postala ona obnoviteljica, utemeljiteljica novih Karmela i tako dalje. Posve se dala njemu na službu. Na novi način. Ono prije nije bilo loše. Bilo je jako, bilo je sve po propisu, sve kako je trebalo biti. Ali ovo što je postalo je nešto izvanredno. Dakle, u 20-ak godina 17 samostana osnovati, napuniti ih sa zvanjima, proputovati, napisati knjige, postati da učiteljica crkve i svašta, to je stvarno jedan izvanredan život. E to je ono kad prepoznamo Božju ljubav prema nama i snagu njegovog oproštenja u našem životu, tada naš život postaje izvanredan. I Isus bi volio da svi postanemo svjedoci toga izvanrednog života. Dalje, nakon toga kaže licemjeri, odnosno i licemjere, izvadi najprije brvno iz oka svoga, pa ćeš onda dobro vidjeti izvaditi trun što je u oku bratovu. O tome smo zapravo i govorili. I kaže, nema dobra stabla koje bi rađalo nevaljalim plodom, niti stabla nevaljala. To je drugo, to je sad nova, to je nova prispodoba. Tako je. Vratimo se prvo, ako možemo prije, licemjere ovog to. Osim toga, efektnog, te hiperboličnog elementa, dakle, preuveličavanja, dakle, kako može brvno u oko. Ali zamislite da vi stvarno dobijete brvno u oko. Vi ne bi mogli preživjeti. Vam je bio sa brvnom, sa jednom granom, ne treba biti ogromno brvno, ali jedna grana, da vam probije, ne daj Bože, oko, probije vam mozak i ostalo. Vi ste zapravo mrtav čovjek. To hoće reći da svi ti koji se žele postaviti, ti lažni učitelji koji se žele postavljati iznad svoje braće, ne? I oni se žele kako svojim ljudskim autoritetom, dakle, se nameću i žele primjenjivati sve ono što znaju pametno o vjeri i o Bogu, primjenjivati na druge, a ne na sebe, da su zapravo mrtve osobe. Oni su zapravo živi mrtvaci. Oni nisu svjedoci evanđelja. Jer drugima nameću. Na leđa im tovare, što je rekao za farizeje, na leđa im tovare, dakle, bremena sami da bi prstom makli, da bi im pomogli i tako dalje. Znači, to je nešto što nema samo u židovstvu Isusovog vremena. To je nešto što ima u kršćanstvu našeg vremena također. Ne? I to je nešto što možemo, svi mi možemo postati ako ćemo izgubiti ovu milosrdnu crtu koja je zato važna da bude temeljna crta. Znači, crta koja je prisutna u svim našim nastojanjima. Ne? Inače smo mrtvi. Inače smo sol koja nije kadra više ništa osoliti. Nego se baci pa ljudi po njoj gaze. Vidimo da nas gaze. A zašto nas gaze? Možda ima i naše krivice u tome. Sigurno ima. Dobro, možemo sad onda na ovu sljedeću sliku. Dakle, nema dobra stabla koje bi rađalo nevaljalim plodom, niti stabla nevaljala koje bi rađalo dobrim plodom. Ta svako se stablo po svom plodu poznaje. Strnja se ne beru smokvu, niti se zloga grožđe trga.
što je Isus time želio poručiti. Nastavite još malo dalje. Dobar čovjek iz dobra blaga se... Ja sam to odvojila, mislila sam pa da ne, to je jedna kao... Pa ovo je znači, zaključak. Ovo je slika znači, da bismo razumjeli koja se sad primjenjuje na okay. ovo. Dakle, čovjek je to stablo. I njegova nutrina, njegovo srce pokazuje se po plodovima. Ono što je važno nisu plodovi sami po sebi, da mi trebamo neke plodove postići, nego su nam važno da vidimo kakvo je srce. Jer znamo, ako je srce dobro, ako je stablo dobro, ono će prije kasnije će dati svoj urod. I zato je važno naglasak na nutrini, a ne na vanjštini, ne na onome što će baš kasnije biti korisno za nekoga, što će biti funkcionalno, što će biti... Ne, naglasak je na osobi, a ne na onome što osoba radi. I zato kaže, budite milosrdni. Postanite milosrdni kao što je otac vaš milosrdan. A ne kaže, radite ono što radi vaš otac. Nego, budite milosrdni, budite ono što on je. Zašto? I bit ćete sinovi svevišnjega, to je on rekao. Bit ćete ono na čiju ste sliku stvoreni. Znači, važno je biti, a ne činiti, da tako kažem. Zbog toga je dakle, onda važno tu, dakle, da onda to preispitujem, da vidim, da uočavam i da radim na svom srcu, odnosno na svojoj nutrini, tamo gdje nastaju moje odluke i to, da tu pročišćavam stvari. Inače ću uvijek ponavljati iste greške, uvijek ću se vraćati te iste stvari. Dobro, može li čovjek jednostavno odlučiti biti milosrdan i biti? Ili ipak je potrebna mu neka Božja milost, Božja intervencija? Za sebe osim, nemam osjećaj da mogu biti milosrdna onoliko koliko bih i htjela i trebala biti. Polako. Dakle, ne treba sad to doživljavati kao još neki novi zakon koji treba opet ispunjavati i ostaloga. Nego to treba shvatiti kao temeljno usmjerenje života. Znači, to je ona linija po kojoj se ja želim kretati. Ja se želim razvijati po toj liniji. Ako se želim razvijati po toj liniji da budem milosrdan kao što je milosrdan Otac moj nebeski, onda se neću razvijati u nekoga pohlepnika, neću se razvijati u nekog gada koji će gaziti druge da bi ostvario svoje ciljeve. Zašto? Jer moje ovo usmjerenje je da budem milosrdan. Prema tome, znači, ako i dođem u poziciju vlasti, tu vlast neću zloupotrebljavati da bi ljude tlačio. Nego da bi im pomogao da oni dobiju i da još i da zajednička stvar dakle, prosperira izvlačenjem njihovih najboljih mogućih potencijala. Ne? Ako mi Bog da da dođe u poziciju da imam puno novaca, to nije sad zato dakle, da bih onda želio namaknuti još više novaca i da bi ovo onoga. Nego dakle, da upotrebi da zajednička stvar ide naprijed. Ako želim biti milosrdan, kao što je ovo, a ako želim biti nešto drugo, onda se razvijamo u drugom pravcu. Znači, to je pravac razvijanja osobe. I ne treba očekivati da sam moram biti u svakome slučaju, u svakoj sekundi, ne. Ali da znam osnovu, znam, znači, jesam li kršćanin? Jesam. Što znači biti kršćanin? Znači biti milosrdan kao što je Otac nebeski milosrdan. I ovaj kad Isus kaže, dobar čovjek iz dobra blaga srca svojega iznosi dobro, a zao iz zla iznosi zlo, taj iz obilja srca usta mu govore, ali ponekad nije baš samo na temelju nečega što izlazi iz našega srca zapravo definicija onoga što mi načelno želimo biti što i jesmo. Ovako. Kad on kaže, govori iz dobrog blaga srca svojega izlazi i tako dalje i tako dalje. Znači, kaže, ne moraš se brinuti za ono, za tvoje postignuća. Ne moraš se brinuti. Ako si ti radio na sebi da ti budeš čovjek kakav ti ja kažem da trebaš biti. Da trebaš biti čovjek na sliku Božju si stvoren i najbolje će se ostvariti ako budeš to slični Bogu, milosrdnom Bogu. Onda se ne mora se brinuti za, kako se zove, za tvoja postignuća. Onda će sve sjesti na svoje mjesto, ići će sve svojim putem. Ide, sve će ići prema tom cilju i vidjet ćeš, ne brini se jer ne može dobro stablo davati loše plodove. Jel' tako? Pogleda oko sebe, prema tome. Mi često puta želimo neke stvari na silu. Mislimo da bi trebalo, da bi po svemirskom zakonu to trebalo ili po našoj volji ili da je Bog negdje to napisao i tako dalje, pa bi to moralo tako biti. Čekaj malo. Ako hoćeš na silu, već smo dakle prekršili, već smo se skrenuli sa ovoga usmjerenja koje imamo tu da budemo milosrdni. Polako. Dopusti gospodinu Bogu da on bude Bog u tvom životu. Dopusti da bude slab. Dopusti da bude siromak. Dopusti da ti treba njegova pomoć da to ostvariš. Ne? Jer dok sam nastojiš,
to učiniti bude sličan poput onog psa koji traži sreću. Znate to? Pas traži sreću i onda je primijetio, analizirao je pse i vidio kad su psi sretni, onda mašu sa repom. I onda on rekao, aha, sreća je u repu. I onda kad se počeo dakle, hvatati rep da postane sretan, šta se završilo? Završio se u krugu. Trčio se dakle, glava rep, dakle, u krugu i na koncu svisnuo. Ne ide na silu to. Kao i mnoge lijepe stvari u životu, ne idu na silu. Ne mogu ići na silu. Dakle, nego, kad si normalan pas, da tako velim, kad živiš svoju, ono što ti je Bog dao, ali to živiš u onom svom najbolje, u svojoj najboljoj naravi, a to je milosrđe, tada će i rep tom psu mahati. Tada će i u tvom životu ćeš osjećati sreću i zadovoljstvo i osjećat ćeš da tvoj život nije promašen. Ne? Ima primjera, evo, to je ono iskustvo koje su pomalo imali i oni ljudi koji su napravili izreku, dobro je činiti dobro. To nije filozofska izreka koja govori o nekakvim načelima, principima, to je iskustvo. Neki će to govoriti prema istočnjačkom, to je karma. Ne? Dobro je činiti dobro. Dobro se plaća dobrije. To su sve iskustva koja pokazuju da kad smo se mi pokazali čovjek prema drugim ljudima, da smo u onim trenucima kada je možda najviše trebalo i kad smo bili u najvećem očaju, su se drugi ljudi koji možda nismo uopće ni znali pokazali dobri prema nama. Zašto? Kako? Ne znamo. Ali vjerujemo da ovo što Isus kaže, kako ti ode kaže, ti samo se brini oko svoga srca. Da tvoje srce bude milosrdno. Da ti budeš onako kako trebaš biti na Božju sliku stvoren, da takav i stvarno budeš i vidit ćeš sve će biti u redu. Imaj povjerenje u mene. To je poruka od ovih par prispodova izreka. Vjeruj meni. Evo, na kraju smo emisije, još u srijedu je početak korizme, čista srijeda, pepelnica, papa je pozvao da se posti i moli za situaciju u Ukrajini. Što još možemo poručiti nekako pred sam početak korizme kao jedan poticaj svim vjernicima? Da rastu u spoznaji ljubavi Božije. Da nastoje prepoznati čitajući Sveto pismo, to se na njih odnosi, odnosno na mene, na svakog vjernika se odnosi to što piše unutra. Da nastoje prepoznati da je Isus umro za njih. Da nastoje prepoznati da toliko vrijede, da su vrijedni božanske krvi. Da su toliko vrijedni. Sad će, nažalost, biti puno krvi proliveno izgleda, već je počelo krvoproliće, ali krvoproliće se događaju po cijelom svijetu, uvijek sa svake strane zla ima jako puno prisutnoga, ali znati da si od Bog, da je Bog spreman za tebe svoju krv dati je spoznaja, ako budeš u to vjerovao, koja će ti promijeniti život. I to je ona promjena gdje na početku svakog proljetnog ciklusa, u proljeće kad se budi priroda, i crkva želi probuditi kršćanina u nama. Dakle, da ne budemo kršćani samo imenom, nego i samim svojim postojanjem. Da naše srce bude kršćansko. I tako i neka bude. Oče Dario, hvala vam lijepo što ste večeras bili s nama. Bogu hvala i hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Lijepo vas pozdravim do idućeg odaziva za 2 tjedna. Doviđenja.